Dobar dan, poštovani gledatelji. Danas je s nama znanstvenik Igor Rudan i uz ostalo pričat ćemo i o koronavirusu. Naravno, to je ovih dana neizostavno i najaktualnije. Međutim, za početak podijelio bih s vama jedno zapažanje, a tiče se ljudi koji se bave znanošću. Ovih 20 godina koliko radim, sigurno sam imao, recimo jedno 50-ak znanstvenika u emisiji i sada kada bih se potrudio pronaći neku zajedničku karakteristiku koju ti ljudi imaju, znate li što je to? Svi su oni jako znatiželjni. Sigurno puno više, barem tako ja mislim i takva iskustva imam, nego prosječna osoba. Stekao sam dojam da njima nikada nije dosadno, a ako im je i dosadno, i na to će gledati sa znatiželjom. Recimo, sjećam se s kakvim je oduševljenjem Miroslav Radman pričao o tome kako se osjeća kao prvi čovjek koji je nešto važno vidio kroz mikroskop. Čini se da znatiželjne osobe doživotno zabavljaju svoj mozak. I kako bismo se i mi malo zabavili na početku, pitaću današnji gosta Igora Rudana, inače čovjeka koji ne skriva da je vjernik, a i užasno je znatiželjan, što bi recimo pitao Boga kada bi ga kojim slučajem sreo? Gospodine Rudan, dobar dan i dobrodošli. Rukovat ćemo se unutar preporukama. Da, evo, ja sam baš iz Wuhana, nisam šal. Hajde za početak. Upoznao sam vas, a i gledao sam vas u vašim javnim istupima. Strašno ste znatiželjni. Recimo, sretnete čovjeka s dugom sjedom bradom, kako ga zamišlja dobar dio kršćana. Što biste ga pitali? Pa pitao bi ga zašto nas je stavio ovako bizarnu situaciju kako nas je stavio. Pa mi smo ovdje na nekakvoj kuglici plavo smeđu nekakvom neopisivo velikom tamnom svemiru. Guramo se tu sa 10 milijuna drugih vrsta. Mnoge su već izumrle. Kratko taj život očito traje relativno. Niko nas ne pita jesmo uopće htjeli u njega ući. Niko nas ne pita želimo li iz njega izaći. Niko nam nije ostavio nikakve upute što bi ko trebao raditi. Pa ljudi rade jedni ovo, drugi ono. Tako da ste, odveli zaručnicu u Pariz i zaključili se s njom u nekakvu malu sobicu negdje i sad ne možete 2 tjedna uopće izlaziti iz nje, možete samo kroz prozorčić gledati vani, ne možete s njom sad landrat Parizom, shvaćat što se sve događa. Jednostavno, i sad jedino ko se u takvim situacijama vjerojatno može snaći su znanstvenici, jer njih će zanimat odjednom onda možda crtat mapu Pariza kroz taj prozorčić kao što rade astronomi, pa onda možda će ih zanimati istraživati kemijski sastav tepiha u hotelskoj sobi dok zaručnica se dosađuje. Možda će keramičke pločice sastav gledati jesu čvrste ovakve, onakve, bilježiti to sve skupa. Znači, znanstvenik će se, kao što ste rekli, uvijek nečem zabavljati, čak će i dosadu istraživati. Sad mi malo podsjećate na onu seriju teorija velikog praska, pa mislim, ako si sa zaručnicom u Parizu, ako si već zaključan u sobu zaručnica, pretpostavka je da ste novi u vezi, pa otprilike ne bih baš poručavao sastav tepiha i gledao kroz prozor previše. Pa na nas su, nažalost, previše su nas mnogi naše kolege defamirali, jer stalno govore pa ovo je bolje od seksa, ovo je bolje od seksa. Onda vam govori koliko su ti ljudi, nažalost, loši u seksu. Evo, to je. Dakle, pitanje šta je smisao svega? Naravno, rekao sam da ćemo se malo šaliti, jer na takva pitanja u principu kažu da je preuzetno tražiti bilo kakav odgovor. Uglavnom, znam da volite Woody Allena. On je imao jednu primjedbu, veli, ako Bog postoji, nadam se da ima dobar izgovor. Evo vidite, na sličnom smo tragu. Slično, mislite. Dobro, kad sam spomenuo znatiželju, ta znatiželja je nešto što vas krasi u ovim godinama. Vi ste 71. godište, ajmo reći čovjek nekih srednjih godina, međutim, već u tim nekim, da tako kažem, srednjih godina, prosječna osoba će zbog konformizma, zbog, ove ili one spoznaje, na neki način s nekom indignacijom i skepticizmom gledati na daljnji tijek života. Sastali smo se prije 2 dana, vi se ne zaustavljate, vas sve živo zanima. Pa, to vam je i prokletstvo, znate, ali na neki način život možete podijeliti u neka 3 dijela kad već postajete čovjek u godinama kao ja. Prva trećina je recimo rezervirana za to da se educirate, a onda druga trećina da se dokazujete, na poslu kolegama, šefovima, ženi, djeci, roditeljima.
A onda ako dođe sad ta treća trećina i ne znate uopće da li će ta treća trećina dugo i potrajati, i ako se ne počnete malo zabavljati i uživati u životu, a kad ćete onda? A i niko vam ni ne garantira da je ta treća tako duga. Tako da znate, oko 50. sada vam počinje ta treća, ako ste sretni uopće da ona potraje, i mora se čovjek malo i raditi ono što ga veseli. Došli ste ovdje u Zagreb, između ostalog malo se i zabavljati, ali da tako kažem, figurativno, a ne doslovno, svi su vas odmah za vrat uhvatili. Hvala vam što je moj stisak bio najjači pa ste došli u nedjeljom u dva, da pričamo malo o stvarima koje ovih dana zanimaju većinu ljudi. Gledajte, svega je na svijetu osim pravde. Imate krivog Igora danas ovdje u stolici. Ja sam uvijek kraj veljače i početak ožujka dođem ovdje, to je jedino doba godine kad sam malo odmorim jer mi je rođendan i onda dođem to proslaviti sa starim prijateljima i sa obitelji. Međutim, moj prijatelj Igor Štagljar iz Toronta, on je tako dugo, uporno i predano godinama radio na jednom fantastičnom otkriću koje je još onda godinu dana prošlu morao dotjeravati, dorađivati da bi bilo savršeno i konačno je prošli tjedan to objavio i možda će to biti za ovu godinu možda i najveće otkriće hrvatskih znanstvenika u svijetu. Jedan nešto što bi nas trebalo dovesti do lijeka za jedan oblik podvrstu raka pluća. I evo, ovo je trebao biti njegov tjedan i on je trebao tu biti u stolici, ja sam trebao doći ovdje odmarati se i gledati njega i vidite šta se dogodi. Hvala vam što ste došli unatoč tome. Igoru pozdrav, naravno da ima poziv u ovu emisiju ako ga neko u nekoj drugoj emisiji ne ugosti. Krenimo na temu i odmah da kažem, nadam se da nam ta tema koja je sad aktualna neće uzeti cijelu emisiju, jer vi ste ono renesansni tip i o svemu i svačemu razmišljate. Epidemija i pandemija. Cijela naša povijest je na neki način obilježena i epidemijama i pandemijama. Vi ste o tome već više puta govorili. Bili ste kod Tončice Čeljovske prije dvije godine, prije godinu i pol, i točno ste rekli jedna od velikih epidemija sigurno će se dogoditi u nekom nadolazećem periodu. Evo je. Da, puno toga u tom filmu koji sam snimio, dokumentarnom, koji sam rekao je predvidjelo točno sve ovo što se sada događa. Tako da, ako ljudi to pogledaju, to je na YouTube-u, zove se Survival, the Story of Global Health. Baš ta četvrta epizoda, nazvali smo je Keeping Our Enemies Closer, znači nadzirimo svoje neprijatelje, držimo svoje neprijatelje blizu. I to je upravo i tema svega ovoga oko koronavirusa. Koronavirus se sada već profilirao kao naš vodeći neprijatelj, neprijatelj broj 1 u 21. stoljeću ljudske vrste i treba ćemo ga držati jako blizu i puno pratiti što se s njim događa. Kao uvod u ovu temu, ajmo pogledati isječak iz tog priloga. Mi smo ga malo skratili, ja se nadam da nam nećete zamjeriti. Okay. On će biti dobra podloga za razgovor. Radi se o podsjećanju kroz povijest na kakve smo oblike bolesti nailazili, odnosno kakve epidemije i pandemije u svijetu. There were many episodes in our history when our ancestors experienced such scares and were left decimated. One of the earliest records was left by ancient Greeks. In the 5th century BC, the plague of Athens, thought to be a form of typhus, claimed some 100,000 lives. But this was merely a warning of much worse times that were looming. In the 2nd and the 3rd century, plagues of Antonin and Cyprian, likely caused by smallpox, killed millions of people in the Roman Empire. Between 1816 and 1899, the world has seen 6 consecutive pandemics of cholera, which killed tens of millions of people from India to China, Russia, Europe, and both coasts of North America. Unexpectedly, an old, fearsome enemy also made its return. The third pandemic of plague started in China in 1855, almost exactly 500 years after the Black Death. It spread to India, where 10 million people died, and then throughout the rest of the world, reaching even as far as San Francisco. Masked by those 6 waves of cholera and an unexpected return of bubonic plague, another pandemic struck the world at the end of the 19th century. It was a well-known one, influenza. This time, it started in Uzbekistan, became known as the Russian flu, spread literally everywhere and killed 1 million people. No one could predict at the time that this was an almost gentle announcement of what was to come. In 1914, the World War I broke out. Speaking of
the four riders of the apocalypse. This was a rider of the war as no other. It claimed 17 million lives, left further 20 million people wounded, and caused massive devastation. But it got a lot worse. It created perfect conditions for influenza to strike again. This time, a Spanish flu ripped through an exhausted, undernourished, misplaced, and depressed human population as the war ended, killing 75 million people. This was likely the worst case of double blow that we've experienced as a species, and it happened only 100 years ago. Thanks to antibiotics and vaccines, which keep us safe, the human population increased from about 1.5 billion at the beginning of the 20th century to 7.5 billion at the beginning of the 21st century. That is five times more humans on the face of the planet, and mainly because we learn how to prevent and treat the most dangerous infections. But how safe are we really? Ako sam dobro shvatio, vi imate tezu da moramo biti sretni i ponosni kad pogledamo sve ovo što smo na kraju krajeva tu gdje jesmo. Pa pogledajte te jadne ljude što su oni morali preživljavati. Dakle, nisu imali pojma što se uopće događa. Do 17. stoljeća nisu imali ni mikroskop, nisu znali da postoji nešto što je toliko malo da se ne bi moglo vidjeti golim okom, da je živo, da ih inficira. Oni su mislili da je to sve nekakva kazna za sve njihove grijehe i trećina ljudi bi pomrla od kuge, trećina ljudi bi. A što se tek jadnima onima događalo, Indijancima, Aboriđinima, kad su se susretali sa našim bolestima, gripom, dakle ovim velikim boginjama i tako za koje nisu imali. Dakle, to je sve ponestajalo, cijele civilizacije Azteka, Maja, Inka, kad su došli u dodir sa našim zaraznim bolestima na koje smo mi već stekli imunitet. I evo, preživjeli smo sve to skupa, preživjeli smo mi ovdje i Turke, ja se nadam da ćemo i koronavirus. U međuvremenu dobili smo cjepiva, dobili smo antibiotike. 40. godina prošlog stoljeća antibiotike, oni su nas počeli spašavati od bakterija. 60. godina prošlog stoljeća cjepiva smo uveli u široku primjenu da nas štite od virusa i pogledajte, sa 1,5 milijardu ljudi na 7,5 milijardi. Životni vijek očekivani sa možda 40-45 godina na sad već preko 80 u mnogim zapadnim zemljama. I to sve u 100 godina. Znači, mi smo jedna vrsta u nevjerojatnoj ekspanziji. Međutim, zato što se tako širimo, zadiremo u teritoriji drugih vrsta, smanjujemo im šume, sve ostalo, a njihovi virusi isto nastoje opstati na zemlji i moraju birati pobjedničke vrste. 99% vrste je već nestalo, a ljudska vrsta je trenutno jedna zanimljiva vrsta za naseliti se na nas i imati nas kao svoj rezervoar. I događat će se, evo, znači, 4 koronavirusa smo već stekli, međutim, oni su samo nekakvu prehladu uzrokovali. Nikad nismo mislili, dok smo studirali medicinu krajem prošlog stoljeća, da su oni opće važni. Preskakali smo ih dok bi učili virologiju. Koronavirus i tome sigurno neće pitati, to je obična prehlada. Ono što je za znanost bilo stvarno iznenađenje, 2002. jedna serija upala pluća, počela je u Guangdongu, u Kini. Guangdong je inače silno poznat po tom da jedu baš sve. Imaju onu poznatu izreku, pojećemo sve na dvije noge osim čovjeka, sve na četiri noge osim stola i sve što ima krila osim aviona. Znači, oni će vam pojest sve i tako su jeli jednu životinjicu iz porodice mačaka, cibetku, koja je vjerojatno jela šišmiše koje su tad hibernirali u svojim špiljama, bila je zima i jednostavno netko se uspio zaraziti i prvi put smo vidjeli da je koronavirus uspio ubiti čovjeka. I ne samo da je ubio, ubio je 10% zaraženih. Dakle, tad smo mi bili u strašnoj opasnosti, samo nitko to, javnost to nije shvatila jer se sve razvilo nevjerojatno brzo. Zarazilo se 8000 ljudi, 800 je umrlo čak, ali smo suzbili epidemiju. A suzbili smo jer smo imali silnu sreću da taj virus od tri varijante imao baš najbolju. Znači, mogao je preći sa čovjeka na čovjeka samo kad je čovjek počeo pokazivati simptome. A inače, on može preći i tokom one faze inkubacije, kad čovjek ima virus u sebi, ali još se virus taj širi. Za razliku od koronavirusa koji... Ovaj koronavirus izgleda da imamo peh da se on širi i u fazi inkubacije i to je nezgodno. Tako čovjek stigne doći u dodir sa puno više ljudi nego li kad razvije simptome, jer onda zalegne pa zarazi možda samo svoje članove obitelji. Koji je po vama? Ajmo, vi ste me zamolili da krenemo prvo s realnim scenarijem, a da onda idemo na crni. Ja ću samo obrnuti da završimo nekako optimistično ako možemo. Koji je po vama crni scenarij u vezi razvoja i koronavirusa u vezi njegovog djelovanja po svijetu?
Pa možda je i dobro da krenemo sa crnim scenarijem zato što taj nije vjerojatan i zato da me ne optuže da sam preležeran u vezi toga. Znači, ono što se sad događa je jedna slow motion pandemija. Jedna pandemija gdje mi činimo sve da usporimo širenje jednog virusa s kojima nikad nismo bili u kontaktu i zato ako s njim stupimo u kontakt, on će nas i zaraziti. Što znači da mu sad moramo usporiti širenje kako god. Ja se ispričavam, samo me iz režije upozoravaju da isključite mobitel ako imate uključen jer navodno nešto probija ovaj... Stavit ćemo ga ovdje i isključit ćemo ga odmah. Evo ga. Ako možete... Pa, ma kako ne bi mogao? Evo ga. Na odmoru sam. Pa. Dobro. Evo, dobre. Samo čas. Ispričavam se što sam vas prekinuo u misli, ali... Nema uopće, na čemu. Ne, dobro, znači, znači što je najcrnji scenarij? Najcrnji scenarij je da taj virus počne se širiti po ljudima i mutirati u stranu da on počne ubijati, da on postane sve opasniji, da dakle od broja zaraženih ukupno sve veći postotak umire. A druga stvar je isto tako da mutira na način da brže se širi, da zaražava prosječni zaraženi 5, 7 ili 20 drugih ljudi prije nego što ga uspijemo spriječiti. A da onda još to na 10. potenciju dignemo crnjaka, kad bi još jedan takav mutirani virus u nekome ušao u jednu disfunkcionalnu državu tipa Južnog Sudana, Somalije, Afganistana i tako da, tu bi se on takvom brzinom proširio i imao bi šanse prezistirati u velikom broju ljudi i onda bi krenuo val izbjeglica, panike, vjerojatno bi crno tržište se razvilo, proradilo za te ljude švercati u druge države, niko tom ne bi mogao stati na kraj i jednostavno, jer tu je šansa strašna i za profiterstvo i to bi bilo loše, to bi bilo jako loše ako bi se tako nešto dogodilo, što mislim da je krajnje nevjerojatno, ali nažalost, s obzirom kad imate jedan potpuno novi virus kojim se prvi put srećemo, ništa nije nemoguće i zato smo oprezni, ali ne treba paničariti puno vjerojatnije se druge neke varijante. A čak i kad bi se tako nešto loše dogodilo, što je, kažem, nezamislivo loše, ali eto, svi bi se dakle onda zabili u kuće na 2 mjeseca, vojska bi okolo raznosila sendviče i vodu i pričekali da svi koji su zaraženi ili ozdravi ili umru i kad nestane i zadnji oboljeli, onda bi opet svi izašli van. Mislim, čak i tad u takvoj situaciji neće se zaraziti 7,5 milijardi ljudi i neće pomrijeti 40% njih. Razumijete? Prema onome što mi do sada znamo, smrtnost je od ovoga virusa 2%. Što to znači? Ajde sad idemo na realan scenarij. Što to znači u praktičnim brojkama? Jel to znači da će se, ako bi se zarazilo 7,5 milijardi ljudi, da bi onda ne znam koliko 150 milijuna umrlo? Kako to izgleda? Možemo i o Hrvatskoj samo pričati. Apsolutno, ne, sad ćemo, znači, gledajte. Znači, što jedan čovjek koji sada trenutno prati medije može zaključiti? Može zaključiti, evo nam virusa s kojim se nikad nismo sreli, znači svi ćemo se zaraziti, ne možemo se nikako od njega zaštititi. I može zaključiti praćenjem na internetu zaraženi umrli, stavi umrle u brojnik, stavi zaražene u nazivnik, tu je sad negdje bilo na početku to oko 2%, sad je to počelo i rasti. I sad može zaključiti, pa dobro, svi ćemo se zaraziti, 2% od 7,5 milijardi je 150 milijuna, umrije će 150 milijuna ljudi. Što bi drugo uopće mogao i zaključiti? Jel? Mm-hmm. I sada tu zapravo, ajmo sad taj primjer na Hrvatsku. Znači, u Hrvatskoj kad bi se baš svaki od 4 milijuna Hrvata zarazio, to bi značilo da bi 80 tisuća ljudi moglo nastradati od ovoga. To je, da bude svima jasno što je to, to je jedan puni stadion u Maksimiru po tribinama i još pun cijeli travnjak. Znači, to su ugroženi trenutno u Hrvatskoj u toj varijanti da je to stvarno 2%. Sad ću vam reći što to nije 2%. Sad zapravo ulazimo u struku. Da bi uopće se pomakli iz tog načina razmišljanja, morate sad nešto ipak i znati o epidemiologiji. Prvo, prvi pacijenti u bilo kakvoj pandemiji su najugroženiji, najosjetljiviji pacijenti, jer virusu je najlakše skakati na ljude koji imaju zbog nečeg oslabljen imunosustav. Znači, stopa smrtnosti u početku pandemije će biti puno viša nego kad se pandemija razvija. A naravno, oni su završavali u bolnici, nitko nije znao da se radi o novom problemu. Zdravstveni djelatnici se nisu štitili, zarazili su se i oni, zarazili su druge pacijente u bolnicama u Wuhanu. Wuhan ima 11 milijuna ljudi, znači puno je veći i od Londona i od New Yorka, bez obzira što je malo ljudi čulo do sada za njega. Sad će ga zapamtiti. Uglavnom, prvi oboljeli su bili na desetke i desetke ljudi koji su bili u teškim stanjima, na kemoterapijama, na astmatičari, ljudi koji su bili u bolnici zbog raznih velikih problema. I naravno da je u početku
bilo strašno visoka stopa smrtnosti i činilo se to užasno. A s druge strane, ni zdravstveni sustav kineski nije bio uopće pripremljen na to. A onda kad se to čulo i panika je izbila, a u to vrijeme i gripa u Wuhanu, baš sam gledao što je sve u to vrijeme, dakle i gripa je vrhunac bio u to vrijeme u Wuhanu i prehlade i bio je 12. prvi, drugi mjesec, smrzavali su se. Znači, da ste vi sad kojim slučajem, gospodine Stanković, u Wuhanu i da vidite da se nešto užasno događa i priča po Wuhanu i da kašljete i kišete i šmrcate i sad mislite možda je gripa, možda je koronavirus, jel bi vam prvi instinkt bio da sad idete tamo u te njihove bolnice jer oni vam nemaju primarnu zdravstvenu zaštitu. Oni imaju ogromne bolnice u tim gradovima gdje ljudi jednostavno idu tamo ravno. Ja ne bi, evo, ja ne bi dopustio. Vi imate i točku, vi ste i član kineske, dopisni član Kineske akademije znanosti. Ja sam međunarodni njihov član od 2013. a tamo sam 12 puta bio i puno surađivao, znam jako dobro. Sad mi je i knjiga izašla nova na 500 stranica, ja sam baš vodeći urednik sa profesoricom Yang Guo, njihovom slavnom epidemiologinjom. Dakle, baš o tome kako se dobro razvio kineski zdravstveni sustav. Znači, jako mi je dobro poznat. I što vam želim reći? Želim vam reći da masa ljudi koji su obolili od koronavirusa u Wuhanu nije nikad došla ni pod kakav zdravstveni nadzor. Oni koji su na kraju otišli u bolnicu, to su bili najteži slučajevi koji su stvarno se prestrašili i morali su. Da bih to provjerio, dvije stvari sam napravio. Pogledao sam sinoć malo, igrao sam se detektiva, koliko je dugo prosječno su čekali da uopće dođu u bolnicu od početka simptoma i to je 9 do 12 dana. Znači, išli su tamo samo oni koji su 9 do 12 dana nisu uspjevali spustiti temperaturu i ozdraviti i nisu imali drugog izbora. Znači, tih zaraženi i umrli, to se odnosi samo na najteži podskup slučajeva. A ako su imali blage simptome, to znači da su išli tamo jer su se bojali zbog nekog drugog razloga. Možda su imali podlježeće bolesti i onda su se odmah javili i rađe da su tamo. Ovo što govorite, što bi to značilo za ove brojke koje ste spomenuli? Dakle, došli smo do, ajmo ljudima pokušati to predstaviti zorno, došli smo do Dinamovog stadiona na kojem prenatrpano ima 80.000 ljudi koji bi eventualno umrli u Hrvatskoj. Što znači? Sad ćemo vidjeti što to radi. Ali znate šta, nije vam samo kriv taj nazivnik, znači koliko je stvarno zaraženih, koji bi moglo biti 10 puta više nego ovi što su registrirani u bolnici laboratorijski. Nego vam je i brojnik i smrti su vam pogrešne. Jer ako u realnom vremenu gledate zaražene i umrle, ovi zaraženi koji su zadnjih 7-8 dana, oni još nisu stigli umrijeti. Znači, oni će vam tek postati umrli kasnije. Znači, podcijenili ste broj umrlih, on će otići na 3-4, možda i 6-7%, jeli? Ali ne brinite se, jer broj zaraženih ste podcijenili 10 više puta više. Znači, ukupno je možda stopa smrtnosti negdje između pola i 1%. Onda sam i to išao provjeravati i doista gledao sam samo slučajeve koji su izvan te provincije i stvarno je tamo sad već smrtnost negdje oko 0,4-0,5. A isto gledao sam seriju prvu pacijenata koja je objavljena 1000 pacijenata koji su ispraćeni bolničkih od početka do kraja i smrtnost njihova je bila 1%, a to su oni koji su završili u bolnici. Znači da u općoj populaciji mora biti manje. Znači, prvi razlog zbog kojeg ćemo revidirati tih 2% na možda 0,5%, znači za 4 puta manje da budemo konzervativni, je to ta nerazumijevanje što te dvije brojke znači. To bi značilo u Dinamovom stadionu da sad možemo poslati sve ove sa travnjaka doma i sa južne tribine i sa zapadne tribine, njima neće biti ništa. Ali onda imate i drugi problem. Znači, ti koji su došli u bolnicu, to nisu došli djeca, nisu došli mladi ljudi. Došli su uglavnom stari ljudi. Prosjek im je dobi bio preko 50-59 godina na početku, pa onda prema 50 počeo kliziti. Znači, vi ne možete ni tih 0,5% primijeniti na cijelu hrvatsku populaciju, nego samo na polovicu koja je stara, a ova polovica koja je mlađa, oni će imati puno manje ili ništa. Što znači da sad možete i cijelu istočnu tribinu Dinamovog stadiona poslati doma. I ostaje vam samo sjeverna tribina s kojom su uvijek najveći problemi. Je li? Tako je. Znači, šta ćemo sad sa tom sjevernom tribinom? Znači, izgleda da kad bi stvarno ovaj virus kakav sada je, ne bi mutirao ni na gore, ni na bolje, nego došao ovakav kakav je iz Kine u Hrvatsku, i kada bi se on proširio svim Hrvatima, svih 4 milijuna ljudi, onda bi ta sjeverna tribina vjerojatno nastradala. Međutim, da li je to realan scenarij da se proširi baš u svakom čovjeku? Evo, u Wuhanu kojeg je iznenadila ta pandemija, uspjeli su sada na nekih možda 5 do 10% zaraženih zaustaviti cijelu tu epidemiju i sad brojke strašno brzo padaju i danas već imate puno više slučajeva u Južnoj Koreji koja je 30 puta manja od Kine nego u cijeloj
Kini sa 1,4 milijarde ljudi, gdje se u sve provincije proširio virus bio nakon one kineske nove godine. Znači imali su ga u svim provincijama i sada već imaju manji broj slučajeva nego Južna Koreja, a i Italija će sustići Kinu vrlo brzo. Dobro, hajmo. Dakle, kad smo kod tog realnog scenarija, što on otprilike znači za Hrvatsku? Došli smo do Dinamove sjeverne tribine. Pa taj sjeverni još smanjite za nekoliko puta i dođete na nekoliko stotina do nekoliko tisuća ljudi. Sad je to već polako postaje usporedivo sa prometnim nesrećama cestovnim. Znači, 300 ljudi umre od toga u Hrvatskoj. Teža gripa je do 100 umre izravno od gripa, ali još posredno zbog, kažem, tih podlježećih bolesti umre i do 500. Znači, sad već govorimo o tim razmjerima. Međutim, ako budemo uspješni kao što je Kina sada, baš sam išao gledati, Kina bi se mogla zaustaviti, ako nastavi ovaj sadašnji trend, na ispod 5000 smrti za 1,4 milijuna ljudi, a imali su ga svuda. Znači, ako je ona to uspjela napraviti, moramo prekopirati samo što su oni radili, jer to je 3,5 na milijun. Što bi značilo da bi u Hrvatskoj onda 14 žrtava ukupno bilo od svega ovoga, kad bismo... A pazite, Kina je nespremna to dočekala i organizirala se, a mi sad spremni dočekujemo i trebamo zbilja zahvaliti i ministru Berošu i Alemki Markotić, kojom sam surađivao dok sam još bio u Hrvatskoj, i Krunoslavu Capaku i cijelom njihovom timu, jer ja mislim da oni za sad rade jako dobar posao. Da rezimiramo ovaj dio razgovora, već ste to i više puta istaknuli. Uglavnom, s obzirom na ono što do sada znamo o tom virusu, razloga za... veliku paniku nema. U stvari za nikakvu paniku Lete, nema. Razloga za paniku nema uopće. Da. Znači, sve ovo što se događa, mi smo, nije iznenađujuće za znanost i nije ništa što se trenutno događa potpuno nama neočekivano i zabrinjavajuće. Međutim, moramo biti užasno oprezni jer se srećemo ipak sa nečim novim da nas ne iznenadi, da ne mutira i da strašno agresivno ne promijeni ponašanje, jer onda ćemo morati hitno reagirati. Ali možemo biti i ponosni u svemu ovome. Dakle, umjesto straha možemo reagirati sa određenim ponosom na ljudsku vrstu i čovječanstvo, što smo sve uspjeli u zadnjih 20 godina napraviti. Dakle, genom je sekvencioniran virusa bio, pa se razdijelio internetom, pa se baze podataka rade u velikim kompjuterima, pa se komunicira jako brzo, razmjenjuju ideje, informacije. To sve ne bi mogli prije 20 godina na taj način. Znači, u boljoj smo poziciji danas puno nego što bi bili prije 20 godina da se nosimo s ovim. U ovom prilogu koji smo vidjeli, spomenuli ste i bakterije. Je li po čovječanstvo, jesu li opasni virusi ili bakterije? S obzirom da znamo da i bakterije razvijaju rezistenciju na mnoge antibiotike. Pa gledajte, puno su opasni za cijelo čovječanstvo virusi očito, ali samo sam još htio dovršiti misao prethodnu. Pitali ste me najgori scenarij i pitali ste mi realni scenarij. Ima puno stvari koje bi se još mogle dogoditi u našu korist. Virus očekivano temeljem naših iskustava sa pandemijama, on se želi prilagoditi ljudima kao novom rezervaru. Nije mu u interesu da nas ubija. Znači, za očekivati... Kad to kažete, oprostite što vas prekidam, kad to kažete nije mu u interesu, uvodimo jednu kategoriju razmišljanja o virusima, razum. Koliko je to razumno da pričamo o virusima kao nekome kome je u interesu nešto ili nije mu u interesu? Pa, simbolički to kažem. Znači, nemojte me sad hvatiti za riječ, ali imate pravo zapravo. Ako sam znanstvenik, možda bi se morao egzaktnije izražavati. Međutim, virusu je očito u interesu opstati. A virus je nešto između živog i neživog, pa je smiješno možda govoriti da mu je u interesu, ali ako mu je opstanak interes, onda dobro radi time što skače na nas, a s druge strane dobro radi s time da se zadržavaju mutacije koje ga čine manje opasnim, jer onda zašto bi ubijao svog nositelja, onda se ne može širiti na ove druge. A ako želi nas koristiti za svoj rezervoar, onda nam se treba prilagoditi. Dakle, mora biti dobar gost, jel? Bakterije i virusi, zašto su virusi opasniji? Pa gledajte, samo još zadnja stvar. Dakle, trenutno su 100 lijekova u testiranju koji bi mogli pomoći i 10 cjepiva. Znači, mogli bi nam nijotkuda, ko onaj Gandalf u Gospodaru prstena, dozujat odjednom neko rješenje i neočekivano, ali to ne možemo, nažalost, se na to pouzdati. A s druge strane, ono čemu se zbilja svi u epidemiolozi nadamo je... Koronavirusi su sezonski. Znači, virusi imaju svojstvo sezonstva i sa toplijim danima mogli bi jednostavno nestati. Znači, sve ovo bi moglo stati sa toplijim danima. Ne znamo, ne možemo znati jer je nov virus, nikad ga nismo vidjeli, ali ne bi me iznenadilo da jednostavno se znatno smanje, barem na ovoj polutki gdje će doći ljeto. Evo. Ajde, sad kad još razgovaramo o virusima, na pola smo emisije, da vas pitam, dakle, kod virusa i kod bakterija imamo tu jednu raznolikost u ljudskom odnosu prema njima.
s obzirom da za jedne ima lijeka, za druge nema. Zašto za viruse nema lijeka? Pa ovako, gledajte, bakterije su nam potrebne. Znači, mi bez bakterija ne bi mogli živjeti. Mi imamo triljune svojih stanica koja se razvije iz jedne jedine stanice koja ima 3 milijarde slova. To je kao naš neki kod iz kojeg se cijeli organizam stvara. To je kao da se iz jedne cigle stvori cijeli New York ili cijeli Tokio sa svim svojim, dakle, vodovod su žile, kanalizacija su vene, vodovod arterije, ne znam, struja živci, pa onda, znači, dakle, to je ljudski organizam. Znači, kao da iz cigle nastane Tokio, to je iz jedne stanice nastaje ljudski organizam sa kožom, sa bubregom, sa okom, sa, ne znam, stanicom mozga i tako. Znači, ne samo da se stvara u tri dimenzije, nego se i diferencira. Međutim, ne možemo mi živjeti samo od svojih stanica. Mi za svoj život trebamo bakterije da nam nasele crijeva i da probavljaju hranu. Da one ne probavljaju našu hranu, ne bi mogli preživjeti. Da nam nasele kožu i štite nas od raznih gljivica, parazita i svega drugoga. Znači, mi živimo u simbiozi s bakterijama i puno više mi trebamo njih nego što bakterije trebaju nas. Tu i tamo neka bakterija se pokuša u nas ubaciti, a to su inače stanični organizmi, znači oni su komplicirani i neopisivo su bakterije komplicirane od virusa, jer je to jedna funkcionirajuća cijela velika stanica. I onda, znate, kad je nešto komplicirano, onda mu se može doskočiti na veliki broj načina. I zato se ja ne bojim toliko bakterija, zbog toga što vjerujem da se bakterija može doskočiti na veliki broj načina. Antibiotici se stalno razvijaju, one će razvijati rezistencije na te antibiotike i mi već sad vidimo po bolnicama, nažalost, gdje su ljudi kompromitiranog imunog sustava, kako se javljaju te bakterije koje onda uzrokuju te bolničke infekcije i puno smrti danas, sve više smrti zbog toga. Neki su čak tvrdili da u Americi to postaje četvrti uzrok smrti te infekcije bolničke. Međutim, od rezistentnih bakterija. Međutim, virusi su, nažalost, toliko nevjerojatno jednostavni da im je jako, jako teško doskočiti. Nemamo protiv njih nekih dobrih ideja, imamo puno lijekova, ali ti lijekovi ne djeluju. To je jako teško potrefiti da baš ste s lijekom tamo gdje je i virus u organizmu. Jer virus ima jedno svojstvo tropizma. Znači, virus mora uzeti jednu vašu stanicu na koju se prilagodi, pa će se hepatitis prilagoditi na stanicu jetre, pa će se virus dječje paralize prilagoditi na stanicu leđne moždane motornih neurona, encefalitisa jeli, ili meningitisa na moždanu ovojnicu i tako. Znači, virusi se prilagode i teško vam je onda dopremiti taj lijek baš tamo dakle, koji cirkulira krvlju, baš tamo gdje bi on trebao biti u tolikoj dozi, količini. Puno bolje ih se rješavati cjepivom. Znači, da nađemo neki antigen tog virusa kojeg on ima, a mi nemamo. Jasno. I onda na temelju toga ga se riješimo. Čovjek ste koji popularizira znanost, ne od jučer. Kako ste se odlučili na to? Podučavanje je lijepo. Zašto vas to pitam? Mnogi od znanstvenika razmišljaju na obratan način, ne žele se upuštati u popularizaciju znanosti zato jer bi možda mogli doživjeti podsmijeh u znanstvenoj zajednici u kojoj se kreću. Ovako, prva stvar, podsmijeh, imate pravo. Tradicionalno popularizatori znanosti su bili viđeni od vrhunskih znanstvenika Nobelovaca, kao ljudi koji su pomalo izgubili u znanosti konkurentnost, pa su se onda posvetili eto popularizaciji znanosti. Međutim, danas je popularizacija znanosti se smatra toliko važnom u zapadnim zemljama, baš zbog svih mogućih fake newsa, da postoje programi državni da se rasterete najbolje znanstvenike od njihove administracije, čak i nastave i raznih drugih obaveza kako bi se mogli što više u svoju znanost baviti popularizacijom znanosti. Tako da i Britansko kraljevsko društvo ima programe gdje oni odgajaju svoje popularizatore znanosti i to jako BBC onda i promovira. Dakle, dojam o ulozi popularizatora se promijenio i danas je ona puno povoljnija među znanstvenicima općenito. Ali u mom konkretnom slučaju to zbilja bilo smiješan slijed okolnosti kao i sve obično u životu. Ništa nisam mogao predvidjeti kao ni ovaj cijeli tjedan. Znači, kad sam bio primljen u kraljevsko društvo u Edinburgu, mediji su ovdje to prepoznali više nego što sam mogao očekivati, pa sam onda dao puno intervjua, pa mi je bilo žao da to sve propadne, pa sam ih uvezao u jednu knjigu zajedno sa svojim prethodnim tekstovima i izdao sam tu knjigu misleći, ajde, kad sam već toliko vremena uložio, idem tu knjigu izdati i nije mi je izdavač, moj prijatelj Branko, ni htio tiskati više od 200 komada jer je rekao, to ću ti za svoje prijatelje, neću da mi to stoji u skladištu. Međutim,
knjiga se jako dobro prodala i sad meni je bilo neugodno jer mogao sam se i puno više potruditi oko te prve knjige. To su bile stvarno samo neuređeni, sklepani tekstovi, ali očito su ljudi to kupovali. I onda mi je rekao izdavač naklada Ljevak, Petru i Ivanu pozdravljam, da napišem još jednu knjigu, ali da baš nek bude o medicini. I tako je nastala knjiga Zao zrak, gdje sam objasnio stotinu Nobelovih nagrada priče u pozadini stotinu Nobelovih nagrada dodijeljenih za medicinu. Ako nekog sad više zanima i ovoj epidemiji i općenito, Zao zrak je zbilja knjiga u kojoj ćete vidjeti puno tih priča. I onda se i ona pak jako dobro na tržištu ponašala, pa sam onda nagovorili da i ove svoje objave na fejsu, jer sam i na Facebooku, vidite tu, počeo popularizirati znanost, vidite i ovaj YouTube dokumentarac. Pa su mi rekli da i ovo nekako uredi u jednu treću knjigu. I tako sad sam te tri knjige izdao i taman sam si obećao za novu godinu da ću se povući iz javnog prostora. Sada malo i pustiti ljudima. Ali znate kako je Woody Allen rekao, ako sretneš svevišnjeg i želiš ga nasmijati, dobro, samo mu ispričaj svoje planove. Evo, tako sam ja sad. Danas smo puni citata Woody Allen. Je, onda mi je... Da, ako želiš nasmijati svevišnjega, mislim da kaže u jednom svom aforizmu, kako ćemo ga nazvati, kaže kad govorimo sad o sve prisutnoj dominaciji celebritija i tako dalje, u jednom svom filmu kaže dovoljno je da se pojaviš, jer to je već 80% svega, a 20% je nadogradnja. A evo i na ovu našu temu danas je rekao ljudski život je spolno prenosiva i smrtonosna bolest. Tako da, eto, i to je, da. A kad govorite o popularizaciji znanosti, imate jednu ideju za Hrvatsku. Kako bi ona otprilike izgledala? Imate želju da srednjoškolce na neki način dodatno se educira o znanosti. Kako? Što? Što vi možete napraviti? Što neko drugi u Hrvatskoj vašeg ranga može napraviti? Gledajte, ja vam nisam nikakav revolucionar. Ja samo pokušavam gdje god mogu pomoć, vidjeti neki problem, pokušati ga riješiti. Vidjeli ste to i sami do sada. Ali ako bi se ičak baš ono volio posvetiti kao malo više, ne znam, za to lobirati, to bi bilo da se razmotri što je sad u 21. stoljeću zapravo opća kultura. Jer vi imate osnovnu školu i tu steknete osnovno obrazovanje. Imate fakultet, tu se usmjerite za tržište rada, ali nekakva opća kultura i gradivo svih kvizova se zapravo vuklo iz srednjoškolskih udžbenika. Međutim, što je u 21. stoljeću opća kultura? To sigurno više nije pamtiti imena gradova, imena opera i kojih je skladao i sve to skupa, jer to sve sad svako dijete može na Googlu izguglati. Znači, moramo redefinirati što je u 21. stoljeću opća kultura, a ja vjerujem da je to jedno dubinsko razumijevanje o tome od kud smo mi došli u ovo 21. stoljeće i kud sa zapravo vidimo što su ti trendovi i razumijeti koliko je znanost i tehnologija na neki način promijenila ljudske živote i koliko će ih tek nastaviti mijenjati. I ove moje knjige su zapravo, a vjerujem i knjige od drugih naših sjajnih ovih popularizatora. Mi imamo Korada Korlevića, mi imamo Sašu Cecija, mi imamo Ivicu Puljka. To su sve sjajni i ljudi i popularizatori. Zapravo smo jedinstveni po tome u cijeloj istočnoj Europi. Rekao bih koliko imamo dobrih popularizatora. Što oni mogu napraviti? A što još nisu? Da bi do srednjoškolaca doprlo nešto što njima u načelu može biti dosadno. Evo, baš smo razgovarali ovdje o emisiji. Ko će gledati emisiju od 55 minuta gdje znanstvenik priča o koronavirusu. Njima to sve treba biti na 5 minuta, na neki način približeno. Kako? Ja doista vjerujem da bi se u školske lektire morala uvesti popularna znanost. Evo, mislim da bi to djecu puno bolje pripremilo za 21. stoljeće nego mnoge stvari koje... Ja nisam protiv književnosti, da pače, ja obožavam i književnost, više od svega možda, ali vjerujem da bi nekakva bolja ravnoteža između lijepe književnosti i popularne znanosti bila dobra za naše srednje školce. Ali kojim im modalitetom to servirati, to je isto već veliko pitanje. Vjerojatno, možda baš tim YouTube kanalima i putem YouTubera, jednostavno ove knjige mogu biti scenariji i Ivićine i Sašine i Koradove za možda nekakve kratke videe. Da li će oni to gledati ili neće,
Ne znam, postoji jedan dečko na YouTube-u, vidio sam ga neki 42, što moja djeca ga rado gledaju, uvijek tako isto uzme neku znanstvenu temu pa je obradi. Ima milijone i milijone sljedbenika. Znači, nije da se ne može, samo mora se naći način kako im to servirati. Ja ću se malo našaliti pa ću pozvati ovim putem prvog influencera Balkana, Dejana Kotigu, kako on sam za sebe kaže, da ako može popularizira znanost, to je čovjek prepun znanja. Tako je. Ali zanimljiva mi je ova stvar. Ovdje ste mi sad otvorili jednu temu koju čak ni nisam mislio da ćemo pričati o njome. Kako redefinirate pitanje opće kulture? Kako to objasniti nekome u Hrvatskoj da je dojučer znanje kao takvo, dakle naučeno znanje, bilo najvažnija stvar na svijetu, a da bi od sutra to trebalo biti, ako sam dobro razumio iz ovog što ste govorili, na neki način kritičko promišljanje svijeta. Točno, bravo. Evo, točno ste uhvatili srž. Znači, mi sad ulazimo u jedno vrijeme gdje je informacija besplatna, a prije nije bila informacija besplatna. Informaciju se trebali platiti nekim novinama koja je morala, dakle, paziti na kvalitetu i na brzinu i na pravovremenost. Sad imate besplatnu informaciju i uopće nikome ne odgovarate za to što gledate i što čitate, nego sami birate. I zato bi bilo jako dobro zapravo na neki način evo, učiti nas da budemo kritičniji, kako barem ne bi nas jedali i ne bismo počeli ići unatrag. Jer ono što mene najviše brine je da čovječanstvo ne krene unatrag u jednom trenutku. Šteta, uvijek smo išli unaprijed. Dobro, bilo je razdoblje vjerojatno u srednjem vijeku, makar to se povjesničar još uvijek prepiruje, jel to istina više ili manje, kada smo imali i nazadovanje općenito na raznim razinama društva, ali zbilja bi bilo žalostno da sa ovoliko novca i ovoliko znanja i ovoliko daleko smo dogurali kao vrsta da sad odjednom krenemo u natrag u nekim stvarima. Ono što nismo napravili u ovoj emisiji, to nismo napravili uvodni prilog o vama, na neki način portret. Pretpostavka je moja bila da više manje ljudi o vama dosta toga znaju, ali ako taj propust možemo ispraviti, evo kroz par rečenica. A zanimljiva je stvar da ste vi kao završeni student medicine, da ste se dosta godina bavili genetikom. Međutim, onda ste u jednom trenutku, imali ste rezultata na tome području, međutim, onda ste, ako sam dobro shvatio, u jednom trenutku odlučili genetika više nije za mene, zato jer neću vidjeti rezultate svog rada za svog života. Idem se okrenuti nečemu što ću vidjeti rezultate relativno brzo. Je li to točno? To je potpuno točno. Znači, u toj genetici, ja sam ušao u tu genetiku kao liječnik i javnozdravstveni djelatnik zato jer sam razvio resurs na našim otocima koji je bio izuzetno pogodan za genetska istraživanja i bogat informacijama. I zapravo, znači, bio sam na neki način strateg, ideolog, ali nisam bio genetičar kao pravi genetičar koji zbilja se u to puno bolje razumiju nego ja. Ja sam krenuo u to nadajući se da ćemo povezati gene sa bolestima i da će nam to, evo kao što Igor Štagljer uspijeva, dovesti do nekih novih lijekova. Kad smo mi analizirali naše rezultate prvi put, a pazite, prije toga smo radili neprekidno 8 godina, ne znajući hoćemo li uopće i dobiti ikakve rezultate ili ne. Znači, to je bilo stvarno riskantno. Ja sam shvatio odmah da smo samo zagrebli u još jedan sloj kompliciranosti koji je još kompliciraniji od ičega što smo mogli zamisliti i da će biti još tih slojeva i da zapravo je puno više gena u podlozi ljudskih bolesti nego što iko može očekivati, da oni imaju svi male učinke i da nećemo mi moći dobiti nekakve nove lijekove brzo. I vidite, humani genom je bio 2000. godine i svi su govorili sad ćemo dobiti nove lijekove, sad ćemo dobiti ovo, riješit ćemo dijabetes, rak, ovo. 20 godina je prošlo. Ja bih trebao još uvijek biti uvjeren kao ozbiljan znanstvenik da mi imamo konkretne rezultate primjene toga. Možda kod nekih bolesti oka, dakle, i možda kod nekih specifičnih jako bolesti, ali zapravo jako, jako malo. I ja sam prepoznao da će to tako biti negdje 2007. Zapravo već 2005. bih rekao. I 2006. I onda sam shvatio da za svog života nećeš vidjeti primjenu. Idemo rađe nešto novo. I tako sam krenuo nešto potpuno suprotno. Znači, do tad sam se bavio mišlju da bih mogao naći lijekove za stare ljude u bogatim zemljama, a onda sam potpuno se promijenio i mislio sam ovdje tražimo i ulažemo milijarde u lijekove za ove koji su već stari,
a umiru djeca u siromašnim zemljama, idemo rađe napraviti nešto za njih, sigurno ih ne mora umirati baš 11 milijuna godišnje. Jeli? I tako. Počeli ste se baviti javnim zdravstvom. Kaže statistika da je na početku ovog tisućljeća oko 11 do 12 milijuna djece godišnje umiralo u svijetu. A danas je ta brojka prepolovljena. Je li pretenciozno, ako vas pitam koliko, dakle negdje oko 6 milijuna djece godišnje umire u svijetu, je li pretenciozno, ako vas pitam, kolika je tu vaša zasluga, koliko ste se vi utkali u taj trud da se to dogodi? Ja sam sudjelovao i dao značajan doprinos u tri vala koja se slijedila jedan za drugim. Prvi val je bio, postojala je znači sa milenijskim ciljevima Ujedinjenih naroda, postojala je i politička volja i financije od Billa Gatesa i Warrena Buffetta da se smanji smrtnost djece u svijetu, ali onda su shvatili jedni i drugi političari i financijaši da ne mogu riješiti problem takav globalni samo tako da se na njega baci novac. Trebalo je nešto i znat. A trebalo je znat od čega ta djeca umiru. I nitko nije znao od čega oni umiru u 2000. godini. Znam da je to nevjerojatno bilo mnogima od njih, ali jednostavno te zemlje gdje oni umiru nisu imale niti popise stanovništva, novaca dovoljno da provedu, a kamoli da svaki slučaj smrti zabilježe, da obdukcija se napravi, da se vidi od čega je. Tako da znali smo otprilike broj djece koje umiru, ali nismo znali od čega umiru. I netko je trebao smisliti metode kako bi se napravila jedna arheologija raznih zapisa o globalnom zdravlju, gdje su razni liječnici tokom prethodnih 50-ak godina išli u razna sela, živjeli tamo 3 do 5 godina i bilježili svaki smrtni slučaj od čega je. I prokopao sam sve te preko desetke tisuća znanstvenih radova. Smo kao jedna skupina koja se zvala epidemiološka grupa za global, referentna epidemiološka grupa za dječje zdravlje, i uspjeli smo otprilike vidjeti od čega su bili uzroci, i iznenadilo nas je da su upale pluća i proljevi uopće bili zastupljeni, a kamoli sa 50%. Jer su to dvije bolesti koje smo mogli liječiti i antibioticima i cijepiti protiv njih. Dakle, zbilja smo mogli ih se riješiti relativno lako, i onda su se nakon toga sve odvrtilo. To je bio prvi val. Drugi val je onda bio moja metodologija Črnri za istraživačke prioritete. Šta su onda dalje istraživačke prioritete u dječjem zdravlju? Ta metodologija je ušla u široku primjenu u međunarodnim organizacijama i definiralo se što sad dalje trebamo kao informacije da bi mogli daljnjoj djeci pomagati. A treći val je moja EQUIST metoda. Nju sam 2011. razvio za UNICEF, i oni su to pretvorili u jednu veliku, mi kažemo, data science platformu, znači jedan veliki kompjuterski program, software, koji sada rješava pitanje koje niko nije znao kako dobro odgovoriti, a to je pitanje investicijskih prioriteta da biste smanjili smrtnost djece. Naime, Svjetska banka je 1993. godine uvela, bila je prva koja je gledala kako zdravlje utječe na bogatstvo države i kako bogatstvo utječe na zdravlje ljudi u državi. Oni su uveli jednu mantru ekonomsku, zdravstvenu ekonomsku cost effectiveness. Znači, moramo investirati u zdravlje tako da za što manje novca dobijemo što veće rezultate. Međutim, pritom nisu mislili na jednakost ljudi. I jednakost se na neki način implicirala. Isto tako su se svi mislili da ako smanjujemo smrtnost djece u svijetu, da ćemo povećati onda jednakost djece u svijetu. Ono što se dogodilo na zaprepaštenje UNICEF-a kad su prvi put pogledali što se događa, jest da su smanjili smrtnost djece u svijetu, ali su povećali razlike u očekivanom riziku djece. Znači, rizik za siromašne je ostao potpuno isti, a rizik za bogatiju djecu se smanjio. Zašto? Zato jer je bilo puno efikasnije liječiti djecu u velikim gradovima, u centrima, nego na selima u siromašnjima. I sad se postavilo pitanje na koje niko nije želio dati odgovor. Je li u redu milijon dolara potrošiti da se spasi 1000 djece bogatije u nekoj državi siromašnoj, ili 800 djece siromašnije? Znači, smije li ti žrtvovati 200 života bogatije djece da biste pomogli siromašnoj djecu i ovo? I niko nije želio odgovoriti na to pitanje, jer ne želiš reći da želiš povećavati razlike društvene, ali ne želiš ni reći da smiješ žrtvovati 200 života koje bi mogao spasiti. I tu se trebalo zapravo onda smisliti nekakav potpuno novi model koji bi osiguravao da svo daljnje smanjenje smrtnosti djece u svijetu ide i uz barem jednakost, ako već ne i poboljšanje za siromašne. To je u stvari zanimljiva tema, međutim, zaigrali smo se u emisiju, ostalo nam je, ako se ne varam, još 7 minuta do kraja. Mislim, zanimljivo je utoliko što me zanima odgovor na pitanje kako ste uspjeli to izjednačiti, ali bilježim se sa štovanjem za neku sljedeću emisiju. U ovih 7 minuta pokušao bih dobiti odgovor na dva pitanja, a to je
Prvi je znanost u Hrvatskoj, a drugi je što ostavljamo budućim generacijama. Koje birate? Hoćete jedno ili dva? Hoću dva. O dva, onda koje hoćete prvo? Ajde ovako, ajmo krenuti sa znanošću u Hrvatskoj. Citirat ću znanstvenika Đikića koji kaže da u hrvatskoj znanosti vladaju mediokriteti i da je više manje dosta toga podložno političkom ključu, a ne ključu uspješnosti. Je li vama sličan uvid u znanost u Hrvatskoj? Pa ja se Ivanu divim na njegovoj stalnoj toj borbi sa vegetarijanstvom i kako se ne umara, jer ja sam čovjek iz globalnog zdravlja. On bi volio da hrvatska znanost dođe na razinu zapadne znanosti. Ja sam čovjek koji je vidio i znanost Afrike, i znanost Indije, i znanost Južne Amerike i tako dalje. Tako da za mene situacija u hrvatskoj znanosti je ovakva. Imamo sve što jedna akademska zajednica formalno treba imati. Imamo zgrade, imamo halje, imamo znanstvenike, studente, imamo doktorate i tako dalje. Dakle, naša je akademska zajednica, ima sve što treba, dakle, uvjeti postoje. Ono što ne postoji u njoj je ono što postoji u hrvatskom sportu, a to je da sve, kad nađete nekog zbilja dobrog, da sve ulažete u njega kako biste ga onda prodali u Milan, Real i tako dalje. Naše znanstvenike, mlade, sposobne, nitko ne mentorira, nitko ih ne šalje na Cambridge, Oxford, tako da se može čak reći da smo očito u nekim segmentima sporta puno pametniji nego što smo u ovoj znanosti. I sada gledajte, jedini zapravo, znači naš problem je to što ta sredstva koja imamo ili se podijele svima pomalo da se nitko ne uvrijedi, da se niko ne naljuti, ili se daju onima koji su bliski onima koji u tom trenutku sjede na određenim pozicijama. Bili oni dobri, a nekad su ti ljudi čak i dobri, jeli? Ili možda ne bili dobri. Sad to vam je kao da hoćete imati Dinamo u Ligi prvaka, ali nećete dati Olmu da se razmaša, nećete dati, ne znam, jeli, Oršiću i Petkoviću, nego ćete dati nekom, eto, a ovi će vam morati sjediti na klupu, ili ćete njima dati, ne znam, 15 minuta, pa ćete i drugima dati 15 minuta. Znači, na taj način ćete onda proći u Ligi prvaka kako biste prošli, kako su prije prolazili, a tako i u znanosti. Znači, ja ne bih bio previše kritičan. Naša je znanstvena i akademska zajednica takva kakva jest. Na mene se svi ovi vani ljute što ja nikad ništa ne kritiziram, ali ja sam, kažem vam, vidio i Afriku i Indiju, ja imam potpuno drugačiji spektar očekivanja nego ovi koji su iz Hrvatske otišli na zapad. I ja bih samo valio vidjeti malo više te meritokracije, evo, ništa drugo. Da. Jeste li zabrinuti kada govorimo o globalnoj situaciji u svijetu, kada govorimo o tome, imate recimo dvoje djece, što vi kao roditelj ostavljate svojoj djeci, a što je vama ostavio vaš otac i vaša mati? Ne mislim, naravno, pri tom na banalne stvari. Pa ja vam imam jedan jednostavan test. Znači, od toj cijeloj džungli informacija koja nas neprekidno bombardira, ja uvijek mislim, sad, znate, ljudi se uvijek bune, žale, boje oko nečega. Ja se mislim uvijek, gledajte, ako je ljudski vijek sve dulji, nego što je prije bio. Ako najugroženiji među nama su sve bolje, znači... Kako to da je u SAD-u kraći? Znači ćemo doći do toga. Znači, ako ljudski... Evo, 3 minute imamo. Dobro. Znači, ako ljudski život sve dulji, ako najugroženiji među nama su sve bolje, znači siromašna djeca i tako dalje su sve manje umiru, i ako svijet ostavljamo onakvim kakvim smo ga našli idućoj generaciji, onda je zapravo sve u redu. Pa zašto ćete se onda žaliti? To sve drugo su finese, jeli? Međutim, kod mene dva zvona od ta tri zvone na uzbunu. Jedno je što ne vidim da ćemo ostaviti isti svijet kakvog smo našli našoj djeci, vidim da ćemo ga ostaviti sve toplijeg, vidim da ćemo ga ostaviti sve manje bioraznolikog, vidim da ćemo ga ostaviti zagađenijeg puno. A s druge strane, u najbogatijim zemljama koje najviše ulažu u zdravstvene sustave se počeo skraćivati životni vijek. Evo, već ja bih rekao jedan 12-ak zapadnih država u zadnje 3 godine, sad to više nije samo jedan točka, pa je to nakon 50 godina rasta 3 godine za redom se skraćuje životni vijek. Ne znamo još, jako se to sad duboko istražuje, ali izgleda su socijalne razlike postale ipak od Drugog svjetskog rata na ovamo malo po malo prevelike i da jednostavno to mnoge ljude slama i baca u nepotrebne očaje i tako. Evo. Vis-a-vis ovoga, kakvu budućnost ostavljamo djeci, odnosno kakav planet ostavljamo djeci, mislite li, dakle, jesu li nama roditelji ostavili veliku brigu,
kao što mi ostavljamo to svojoj djeci. U stvari, oni su nam ostavljeni nakon Drugog svjetskog rata neki bolji svijet koji treba na neki način graditi. A što mi ostavljamo? Pa evo, moram priznat kako to uvijek ide u nekim ciklusima. Prvo jedni se trude, pa onda drugi postanu prerazmaženi. Možda mi se sad ponašamo na zemlji kao rock band kad dođe u hotelski onaj apartman i raskalaši se tamo, samo što nama neće doći stačica jutro pa to sve počistiti, morat ćemo sami, odnosno morat će naša djeca popravljati naše te raskalašenosti. Dobro, ako stari dobri Mick Jagger dođe u hotel Interconti koji se više tako ne zove, neće moći raditi ono što je radio 70-ih, porazbijati cijelu sobu, dakle da neko za njim čisti. Neće moći jer je star, ne zato što ne bih htio. A, dobro, može zbog toga. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Hvala lijepa. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Za tjedan dana također na istom mjestu u isto vrijeme. Doviđenja.